moj poklon s pričom i jako sam sretna što sam mogla biti dio cijele ove akcije je knjiga Travel Where to Go When, kao što možete vidjeti. I evo, ta knjiga je neka moja travel bible, pošto jako, jako, jako volim putovati. Označila sam si doslovno, evo tu imate i papiriće, možete vidjeti sa strane gdje ću kad ići u životu, i već su mi se stvarno ispunila neke stvari. Evo, mogu sad reći, jedno od najboljih Maldivi s kojih sam se upravo vratila, i onako, ja mislim da samo treba vjerovati u životu i sve ti se može ostvariti.